Jelante Crnkovića, a mi kažemo pjesma po pjesma i stigo smo do zadnje skladbe na ovogodišnjem 18. festivalu Bunjevački pisama. Ansambl Biseri postoji od 1985. godine, a od tada je imao i malih izmjena članova u svojim redovima. U sadašnjem sastavu djeluje od jeseni 2012. Na repertoaru njeguje tamburašku starogradsku glazbu, kao i narodne i zabavne melodije, a sviraju i popularne klasične melodije u obradi za svoj ansambl. I oni su do sada imali vrlo uspješnu karijeru, o čemu svjedoče osvojene nagrade. Poslušajmo sada pjesmu Dan za danom i ansambl Biseri.